Dan uoči stravičnog masakra u Škabrnji bila je nedjelja, mirna nedjelja. Znate kako na selu ljudi odlaze na svetu misu, popodne uglavnom provode na zajedničkom ručku sa svojim obiteljima. Znači ništa nije nagovještavalo da će sljedeće jutro, odnosno sljedeći dan, osvanuti tako krvavi bolan. Dan u kojem je malo ravnokotarsko selo izgubilo 43 svoja sumještana i 15 branitelja. Danka je tada odlučila sanitetsku torbu zamijeniti puškom na ramenu. Kad smo dobili dojavu o već stradalima, mrtvima i ranjenima u Škabrnji, krenuli smo na intervenciju i zapravo nam je taj odlazak spasio život jer se moja kuća nalazi u predjelu ambara gdje, kao što svi znamo, poslije toga počinje strašan masakr. Što vas je kao ženu hrabrilo? Pa hrabrilo me zapravo san o državi hrvatskog naroda. Hrabrila su me i ona lica mojih prognanih mještana i prognanika diljem Hrvatske. Hrabrilo me to što sam znala da radimo nešto dobro i plemenito. I Branka se na pragu svoje punoljetnosti priključila sanitetu 112. brigade. I bilo ih je tu još puno teških trenutaka kad morate vi biti ti koji ćete reći obitelji da su njihova djeca, muževi, uginuli, i to je bilo mene sa 19 godina jako, jako, jako teško. Težak je i svaki mjesec studeni već 28 godina. Moja svekrva je uhvaćena 18.11.1991. godine, znači u podrumu Pavičića gdje je mnogo ljudi ubijeno. Ona i njena svekrva su uhvaćene i odvedene u Benkovac i sutradan su puštene na razmjenu. I suprug je 91. tog dana isto. Pogodio tenk, to mora naglasiti, pogodio tenk s minobacačem u predjelu ambar i tu je zaustavio recimo tu jednu akciju za neki pola sata. I tako on i dan danas priča nama te dane, ti dani kad dođu, točno se vidi njemu i taj tužan pogled i ta sjeta i to sjećanje. I nama ne preostaje ništa drugo nego da ga saslušamo i podržimo u toj njegovoj tuzi. I hrabrosti u stvari koje je onda pokazao i mi smo svi ponosni na njega. Kad smo mi neposredno nakon pada Škabrnje kao hrvatski branitelj ovdje ulazili u tada okupiranu Škabrnju, susret sa školom je bio za mene jedan novi šok. Tamo je naime na ćirilici velikim crnim slovima pisalo "Dobrodošli u mrtvo selo". Sjećanja živa i na ulazak u oslobođenu Škabrnju. Ono je sve bilo zapaljeno, sve je bilo razoreno, ali tu je taka radost, tu je sreća, tu je i tuga i radost. Radost je danas još veća jer su se Škabrnjani vratili u svoje selo. Škola je puna prvašića, a mnogi osnovnoškolci su članovi kulturno-umjetničkog društva i čuvaju tradiciju svoga kraja. Ova zgrada, to je naša općina, tu će imati prostorije i tu ćemo imati mi kao kulturno-umjetničko društvo Sveti Luka za našu dicu, evo da, za naše običaje. Znate li onu pismu, Oškabrnjo, dok ti ime traje, čuvat ćemo tvoje običaje.